Vrijeme je da pozdravimo i prvog gosta u današnjem newsroomu. S nama je profesor Berto Šalaj sa Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Predizborna kampanja u samom foto finišu, rekao bih. Kolinda Grabar-Kitarović ponovno jučer, iako je bila sama u studiju bez protukandidata, ispalila je seriju izjava o kojima se i danas priča. Vaš dojam, koliko je Andrej Plenković spreman još jednom pojašnjavati što je zapravo predsjednica htjela reći? Pa vidjeli smo da je premijer to pokušao, ali u nekim situacijama je ipak odlučio da je to zapravo neobranjivo i da to jednostavno prepušta predsjednici da možda u ovih još nekoliko dana da ona to objasni. Meni se čini da ono što se dogodilo je zapravo samo nastavak onoga što smo vidjeli u prvom krugu, s tim da je u prvom krugu predizborne kampanje to po meni još bilo puno gore. Tada smo vidjeli čitav niz skandaloznih izjava o nošenju kolača Milanu Bandiću u zatvor, o poginulima kojima je drago da su poginuli za Hrvatsku, do ovih konfuznih izjava, a sada vidimo čitav niz konfuznih izjava koje je potrebno kontinuirano objašnjavati. Od toga da je njenom suprugu ponuđen status branitelja, iako status branitelja ili imate ili nemate, do jedne izjave koja čini mi se prošla možda ispod radara, a to je da je 2015. godine bio pripreman puč. To će isto predsjednica morati pojasniti građanima Hrvatske što je to tada događalo, tko su bili akteri koji su bili spremni upustiti se u takve stvari protiv Ustava i zakona Republike Hrvatske, ali kao što sam rekao, to je kontinuitet njene vrlo loše kampanje i u prvom i u drugom krugu i čitavog niza izjava koje onda moraju pojašnjavati ili ona ili se u to mora čak uključivati premijer. To ponekad ide tako daleko da premijer nema drugog odgovora nego da kaže ja mislim da se predsjednica šalila, što je jedan od njegovih mogućih odgovora kada nema drugog. Zadržimo se od ovih pobranih situacija za početak na ovoj koja je doista najmanje bila u fokusu od jučer, a to je priča o potencijalnom puču 2015. Kad se vratimo u političku 2015. jedina sporna situacija tamo koja je doista gurnula Hrvatsku u jednom trenutku gotovo u potpunu nepredvidivost jer ta situacija nije bila detaljno zakonski razrađena, je bila situacija oko pokušaja formiranja vlade nakon parlamentarnih izbora 2015. Mi imamo javno dostupne informacije da je Kolinda Grabar-Kitarović pokušala tehničku vladu Zorana Milanovića zamijeniti svojom tehničkom vladom. Međutim, tko je tu zapravo pučist? Pa tako je, gledajte, mi tu u Ustavu imamo nedorečenost. Dakle, imamo jednu situaciju koja kaže predsjednik može formirati tehničku vladu ako se prije toga ne uspije formirati većina u parlamentu. Međutim, činjenica je da u tom trenutku predsjednica niti jednom akteru nije povjerila mandat za sastavljanje vlade, a kao što ste vi rekli, mi znamo da je ona počela već pripremati svoju tehničku vladu. Mi znamo i neke ljude koji su priznali da su pristali biti ministri u toj vladi i mi bi u toj situaciji imali jednu vrlo neugodnu situaciju. Imali bi vladu koja je na odlasku Zorana Milanovića, ali koja treba obnašati dužnost dok se ne formira nova parlamentarna većina. Imamo parlamentarnu većinu i s treće strane imamo tehničku vladu koju je imenovala predsjednica. Mi bi bili u jednoj ozbiljno ustavnoj političkoj krizi i tim više, i vi ste potpuno u pravu, predsjednica je odgovorna, politički odgovorna pred hrvatskom javnošću, pojasniti što se to tada događalo, tko su bili ti potencijalni pučisti u svjetlu njenih priprema da imenuje tehničku vladu. Kad smo već kod izjava koje nisu toliko u zoni gafa koliko u zoni skandala, Hrvoje Krešić malo prije pokušao dobiti pojašnjenje od predsjednika HDZ-a, kad već nismo uspjeli dobiti pojašnjenje od same Kolinde Grabar-Kitarović, ovog odnosa, odnosno tretiranja postupka protiv Milana Bandića. Dakle, sve je počelo s time da će mu ona nositi kolače. To je bila opet izjava koja je došla nakon što se ona pojavila na njegovoj proslavi rođendana i zapjevala mu Happy Birthday. Nakon toga je krenulo sve ono što se nakon toga moglo čuti u javnosti. Međutim, vrhunac čini mi se jučer kad Kolinda Grabar-Kitarović kaže da ne može se ona odreći nekoga samo zato što je netko podigao optužnicu protiv njega. Netko ga je prijavio. Ali taj netko, kao što Hrvoje uporno inzistira, a Plenković odbija odgovoriti, taj netko je USKOK. Mislim, to nije niti anonimna, niti prijava nekog zavidnog susjeda.
To je zasigurno po mom sudu najskandaloznija izjava predsjednice. Pazite što vi govorite. Nije Milan Bandić optužen za neka minorna djela. On je optužen i pravomoćne optužnice protiv njega su za djelo političke korupcije. Predsjednik države mora voditi računa o demokratskoj stabilnosti i o vladavini prava u Republici Hrvatskoj, a predsjednica kaže da će osobi koja, ako završi u zatvoru, naravno da postoji pretpostavka nevinosti, ali pitanje je bilo takvo. Ako mu za to bude presuđeno, što ćete vi raditi? Što ćete vi osobno raditi prema Milanu Bandiću, mene ne zanima, ali vi kao predsjednica Republike morate to osuditi i napraviti politički otklon od takve osobe. To što ona ne može to napraviti, nije to napravila, je dovelo premijera Plenkovića u vrlo neugodnu situaciju. Dakle, on je u jednoj vrlo neugodnoj situaciji, u tijeku je predizborna kampanja, ne može javno slati poruke da je to nedopustivo, a predsjednica očito iz nekog razloga ne želi reterirati, ne želi reći da je mislila nešto drugo, a ne da će podupirati čovjeka koji će možda biti presuđen za političku korupciju, i ja mislim da je to neposredno podrivanje demokratskog političkog sustava i vladavine prava, i zato mislim da je to do sada u nizu izjava oko kojih možemo razgovarati, to je po meni najskandaloznija izjava. Dugoročna šteta za političku kulturu, za zrelost političkog društva? Pa mi generalno kao politička zajednica imamo ogromnih problema sa političkom korupcijom, a ovo je još jedna poruka da je politička korupcija prihvatljiva. Dakle, to je samo produbljivanje te činjenice da politička korupcija nije nešto što je tako štetno, a ja mislim da je to nešto što dugoročno razara našu političku zajednicu i razara indirektno naš političko-ekonomski razvoj. Zato je to tako opasno, zato je to tako štetno, zato bi morala predsjednica paziti što izjavljuje, ne samo u tom slučaju, nego i u drugima, jer otvara prostore za različite interpretacije, ali ovo je, kao što kažem, vrlo skandalozna izjava. Kad sam već kod gafova, jedan od gafova koji se jučer dogodio upravo na N1 je bio taj kada je pozvala građane da zaokruže broj 1, zaboravljajući da će na listiću pod brojem 1 biti njezin protukandidat. Evo kako je to izgledalo i kako su je danas pokušali njezini stranački kolege opravdati. Pozivam vas da na listi zaokružite broj 1, Kolinda Grabar-Kitarović. Hvala vam i još vam samo želim napomenuti na kraju, obzirom da su mi jutros dali krivu informaciju, na glasačkom listiću zaokružite broj 2, kao V, kao Viktorija, kao pobjeda. Koji je krivo informirao? Neko iz stožera, ili? Ne, nije niko informirao krivo, niti ne znam, nisam gledao to, ali gledajte, logikom nekakvom kada pogledate i kada je ovih prvom krugu, kada je 11 birača bilo, Kolinda Grabar-Kitarović je bila po abecednom redu ispred Milanovića. Tako, bila je druga, čini mi se, treća je bila na biračkom listiću, ne znam, Milanović je bio najdalje, pa možda je tom logikom onda je na taj način to izgovorio. E sad, za početak, vjerujete li vi da šef kampanje nije gledao jučer njezin intervju ili da nije čuo kako je ona to navečer opravdala u Splitu? Pa ne znam, ali očito je da se ni sam stožer, ni aktualna predsjednica nisu informirali, jel tako, kad idete u drugi izborni krug, detaljno se za to pripremate, oni se očito nisu pripremili i zbog toga se to dogodilo. Ali i čitava ova situacija gdje znači predsjednica očito osmisli neku rečenicu kojom će pokušati anulirati svoju grešku u emisiji kad izlazi za govornicu, međutim, ono što sljedeće jutro govori Ivan Anušić nije uopće usklađeno sa njezinim opravdanjem. Govori li to da stožer ne stiže zapravo razraditi komunikacijsku strategiju za te gafove? Pa ja mislim da čitava kampanja, kao što sam već rekao, predsjednice i u prvom krugu, a sad se čini mi se to nastavlja i u drugom krugu, nije dovoljno osmišljena, kao da to ne rade profesionalci nego amateri, pa se onda događaju i neke ovakve amaterske pogreške. S druge strane stoji Zoran Milanović, čovjek koji je također poznat po tome da je sklon reći rečenicu ili dvije više nego što je potrebno. Ima li on zapravo veliku sreću da protiv sebe u drugom krugu ima Kolindu Grabar-Kitarović koji ipak proizvodi puno više medijskog sadržaja, pa se onda zapravo mediji ne bave dovoljno Milanovićem koji je također imao nekih izjava koje su zaslužile analizu? Pa da,
da, znamo da su novinari govore i da novinari govore o zoranizmima, o poznatim njegovim izrekama. Meni se čini da je on u ovoj kampanji uspio djelomice ukrotiti taj svoj karakter i da je taj broj takvih izjava, gafova, skandaloznih izjava, da je puno manji nego što smo to viđali dok je on bio premijer. Meni se čini da je ova njegova odluka da, iako se logičnim čini da mu više sučeljavanja ide u korist, dakle protiv Kolinde Grabar-Kitarović, da se ide na jedno, maksimalno dva sučeljavanja, da to proizlazi iz toga da lakše će se koncentrirati u tom svom govoru i u tim svojim sadržajima i u tim svojim porukama u 70 minuta, nego da budu tri ili četiri sučeljavanja, kad bi mu se, da tako kažem, mogao opet jezik biti brži od pameti, pa bi mogao svašta reći. Čini mi se da se on vrlo disciplinirano pokušava kontrolirati da tih, da tako kažemo, zoranizama bude što manje u ovoj kampanji i mislim da to u ovoj kampanji i u ovom natjecanju nije njegov najveći problem, on ima nekih drugih problema. Na primjer, kako u drugom krugu privući veliki broj birača? Dakle, mi znamo da rezervoar potencijalni birača koji su u prvom krugu glasali za Miroslava Škoru, tu će po mom sudu biti vrlo malo birača za Zorana Milanovića. Postoji nešto birača drugih kandidata, poput gospođe Orešković, gospodina Juričana, ali to je još sve premalo ako se želi pobijediti. Zoran Milanović na birališta mora izvući onih 49% koji nisu glasali. Tako je. Ne sve, ali 250-300 tisuća minimalno novih birača koji će njemu ponuditi svoj glas. Njegov problem je što mora, po mom sudu, uveriti građane da su ovi izbori važniji nego što to oni stvarno jesu. Dakle, ovo su izbori za koje je Zoran Milanović tvrdio da ih treba ukinuti. On je, i ja se tu s njim potpuno slažem, da treba ukinuti neposredan izbor predsjednika, samo je on očito promijenio svoje mišljenje i sad se našao u situaciji da kaže ovo su zaista važni izbori i onda je logično išao na poruku nije toliko važna predsjednica, ovi izbori su bitka protiv HDZ-a i HDZ-ovog načina upravljanja i zato su ovi izbori važni. I sad ćemo vidjeti koliko će ta poruka biti učinkovita, koliko će ona uspjeti izvući birače, jer njemu ti novi birači trebaju. On ne može računati kao predsjednica na birače Miroslava Škore. Bez dodatne velike mobilizacije njegovi izbori su unatoč prednosti iz prvog kruga, unatoč nekim anketama, njegove šanse bez podizanja tog biračkog odaziva su zapravo male. S druge strane, koliko Kolinda Grabar-Kitarović realno uspijeva zagrabiti u taj Škorin bazen? Ruža Tomašić poručuje da postoje uvjeti koje se mora ispuniti ako žele njezinu potporu. Jedan od uvjeta je da prestane slušati Plenkovića, na što Plenković jučer poprilično burno reagira. S druge strane, potpuno jasno da su to birači desnije od nekog centralnog ili ključnog HDZ-ovog biračkog bazena. A Andrej Plenković evo i danas, a i jučer optužuje desnicu da radi protiv njega. Koliko tu ona može biti uspješna? To su dva ključna pitanja. Ovo koje smo već spomenuli, dakle, kod Zorana Milanovića, pri čemu on navodi vrlo često da je njegovo političko iskustvo njegova najveća prednost. Ali ja bih rekao da je to i njegov nedostatak, jer jedan dio birača ljevice i lijevog centra pamti i ne honorira njegov premijerski mandat. Misli da ga je odradio jako loše. To koliko će izvući novih birača je jedno to ključno pitanje i drugo ovo koje ste vi postavili, od tih 450 tisuća birača gospodina Škore, koliko Kolinda Grabar-Kitarović može privući u drugom krugu, teško mi je odgovoriti na to pitanje. Ja mislim da će daleko najveći dio birača gospodina Škore ipak u drugom krugu glasati za Kolindu Grabar-Kitarović. Njena najveća prednost u odnosu na Zorana Milanovića je naravno stranka koja stoji iza nje, HDZ. Vidjeli smo da je opća mobilizacija u HDZ-u, da su ti izbori važni ne samo Kolindi Grabar-Kitaroviću i premijeru Plenkoviću i oni će napraviti sve da oni izvuku te birače Miroslava Škore i da daju glas njima. Vidjeli smo da je počela kampanja o Judama, o Jugoslavenima, o komunistima. Evo sad čujemo s tri prsta. Dakle, neće se birati sredstva i ostaje nam, dakle, da vidimo koliki dio tih birača, najmanje će ih
Škorenih birača dati glas Zoranu Milanoviću. Ja vjerujem da će druga po veličini kategorija biti oni koji će ostati doma. Najviše će ih dati glas Kolindi Grabar-Kitarović, ali nije svejedno hoće li to biti 100.000 ili 350.000. To su dva ključna pitanja kampanje. Vrlo teško je iz današnje perspektive prognozirati ko će biti uspješniji. Hoće li Kolinda Grabar-Kitarović povući više birača Miroslava Škore ili će Zoran Milanović uspjeti mobilizirati više novih birača? Veća izlaznost nego prije 5 godina u prvom krugu je bila 51% u odnosu na 47% dakle. Prije 5 godina. Da li nam to zapravo očekivati onda doista i još dodatnu mobilizaciju i onih koji nisu bili u prvom krugu 5. siječnja, tako je naime bilo prije 5 godina, tada dakle. Je u drugom krugu bila također za, ako se ne varam, 4-5% veća izlaznost u drugom krugu u odnosu na prvi. Mi smo u drugom krugu prije 5 godina imali preko 350.000, između 350 i 400.000 dodatnih birača u odnosu na prvi krug. Jel tako? Tako da, da mi se čini velikoj mjeri će to ovisiti a s jedne strane o Škorinim biračima i s druge strane o dodatnoj mobilizaciji. Ja mislim da će izlaznost biti veća. Ja mislim da je to pomalo paradoksalno, ali je tako. Ovo su za Hrvatsku, to hrvatski građani moraju znati po političkom značenju izbori drugoga reda. Parlamentarni izbori su izbori kroz koje se mijenja Hrvatska. Ovo nisu izbori i ništa se spektakularno, direktno neće dogoditi. Bilo da pobjedi Zoran Milanović ili Kolinda Grabar-Kitarović, ali to su personalizirani izbori, polarizacija je velika i moguće da će to mobilizirati značajan broj birača, tako da ja očekujem veći odaziv u drugom krugu, za koliko veći to je teško iz današnje perspektive procijeniti. I naravno, tu je onda i pitanje zapravo hvatanja pozicija za predstojeće parlamentarne izbore. Za predstojeće parlamentarne izbore, ali možda što je još važnije, za predstojeće unutarstranačke izbore u HDZ-u, dakle oni bi po statutu HDZ-a, ako se nešto ne dogodi, morali biti u prvoj polovici 2020. godine. Lipanj, ako se... Prije Lipanj je najkasniji datum, prije parlamentarnih izbora i tu je ta važnost ovih izbora, oni su po mom sudu indirektno puno važniji nego direktno. Ako pobjedi Kolinda Grabar-Kitarović, onda je to vjetar u leđa premijeru, da on na unutarstranačkim izborima može reći ok, na europskim izborima nije sjajan rezultat, ali ljudi, predsjedamo Europskom unijom, predsjednica je promijenila, dajte mi povjerenje da vas vodim u još jednu parlamentarnu pobjedu. Ako bude drugačije, onda mi se čini da će ojačati ove struje koje žele srušiti premijera Plenkovića. Koliko je guranje Milijana Brkića u prvi plan posljednjih dana posljedica neke opće mobilizacije, kao što to žele neki HDZ-ovci prikazati, koliko je to taktika Andreja Plenkovića da bi spriječio Milijana Brkića da u slučaju poraza može samo njega optužiti za poraz? Pa ja mislim da je jedno i drugo. Dakle, to zaista premijer želi da aktualna predsjednica izbori novi mandat, pa svi idu, opća je mobilizacija, kad idu svi mora i gospodin Brkić, a opet s druge strane će premijer on nakon toga moći reći, a gledajte, sve smo pokušali, uključili su se svi i taj famozni gospodin Brkić za kojeg se mistificira da donosi pobjede na terenu, ni on nam nije pomogao, ne mogu ja biti odgovoran. Dakle, on tu igra na situaciju da čak i ako izgubi, pokušao je sve. Ja mislim da njegova situacija je bitno drugačija, poboljšana u odnosu na prije izbore u prvom krugu, jer riješio se najveće opasnosti. Gospodin Škoro nije prošao u drugi krug. On može preživjeti kao predsjednik HDZ-a, po mom sudu, čak i ako Zoran Milanović pobjedi ove izbore. A ako i Kolinda Grabar-Kitarović pobjedi, onda sam gotovo siguran da će on ostati predsjednik HDZ-a. On je, da tako kažem, otklonio tu najveću opasnost za sebe i sada igra, čak i ako izgubi, neće to biti tako strašno za njega, ali dobro je da onda može podijeliti tu odgovornost na što više. Dakle, vidjet će se u kojim mjestima u Zagrebu, recimo ako odaziv rezultati budu loši, on će pokušati disperzirati tu odgovornost. Danas ponovno pitaju i njega, čuli smo od raznih lidera HDZ, od Branka Bačića nadalje, koji govore, Milijan Brkić je cijelo vrijeme bio ovdje, on je cijelo vrijeme s nama. Međutim, kad se pita Plenkovića, dva put smo ga pitali, kolege sa Nove TV jučer i mi danas, oba puta on daje isti odgovor, otprilike dobro je da vi pratite kad se tko uključio, da onda mogu i ja znati kad se tko uključio. Znači, on ne dijeli taj, recimo to tako, poziv na zajedništvo koje neki drugi vodeći HDZ-ovci nude i imate li dojam da se on možda, bez obzira na rasplet, sprema za unutarstranački obračun nakon 5. siječnja?
Pa u velikoj mjeri će to ovisiti o rezultatima. Dakle, bilo je priča da nakon izbora za Europski parlament da se sprema veliki unutarstranački obračun u HDZ-u. Znamo da se on nije dogodio jer su izbori, rezultati na tim izborima su bili dosta loši za HDZ. Tako da ćemo vidjeti, ja osobno ne vjerujem, poznavajući politički karakter iz dosadašnjeg iskustva premijera Plenkovića, da će on krenuti u neke velike obračune. Ja mislim da to razdoblje eventualnih obračuna dolazi nakon pobjede na unutarstranačkim izborima pri slaganju lista za buduće parlamentarne izbore. Ne vjerujem da će, čak i ako Kolinda Grabar-Kitarović pobjedi, ne vjerujem da on sprema neki veliki unutarstranački obračun za razdoblje do, tako kažem, parlamentarnih izbora. Moguće da, je li moguće da ga spremaju njegovi protivnici? Jer vrlo često se spominjalo da bi zapravo na ovaj ili onaj način nakon 5. siječnja kohabitacija Plenkovića i Kolinde Grabar-Kitarović završila. Pa gledajte, i da naravno, bi se otkopale stare sjekire. Tako je. Predsjednica, ako pobjedi u drugom krugu, ona ulazi u drugi mandat i nema više, da tako kažemo, nikakvih obveza prema premijeru Plenkoviću. Ona bi se mogla pozicionirati kao liderica te frakcije, te struje, neformalno ali neformalno, koja je protiv premijera Plenkovića, ali meni se čini iz ovoga što smo do sada vidjeli da je ta desna frakcija koja udara na premijera Plenkovića da se raščarala sa aktualnom predsjednicom i da su oni shvatili da ona ne može biti po svojim političkim kapacitetima ta liderica, da će oni pokušati možda koalirati s njom, to je istina, ali ne vjerujem da će od toga imati neke velike koristi. I za sam kraj, samo Plenković sada i jučer i danas optužuje Milanovića da je lažac, ponavlja da govori laži, ponavlja to više puta. Kada ga pitaju da navede barem jedan primjer gdje Milanović govori laži o njemu, oba slučaja on navodi jedan te isti primjer, a to je Milanović kaže da sam ja imao loše mišljenje o Franji Tuđmanu. Toga poprilično očito boli. Pa očekivali bi, dakle, kad premijer to toliko puta spominje, dakle, u ovom jednom kratkom isječku smo vidjeli da je nekoliko puta rekao da i gospodin Bernardić i gospodin Milanović kontinuirano lažu, da stalno iznose laži, a onda zapravo govori o samo jednom primjeru koji može biti stvar interpretacije. Možda Zoran Milanović stvarno misli da iz nekih poteza izjava gospodina Plenkovića da je on tako mislio o predsjedniku Tuđmanu. Meni se čini da je ovo ipak, unatoč svemu ovome što sam rekao, da je otklonio najveće opasnosti od sebe, da ovakve izjave pokazuju da je premijer ipak pomalo nervozan. Gospodine Šale, hvala vam na ovoj analizi. Uzbudljiv tjedan je pred nama, a onda je veliko finale na kojem će građani odlučivati o tome tko će u buduće biti predsjednica ili predsjednik Hrvatske. Hvala vam lijepo. Hvala vama.